dana doživjeli dvije havare na području Zagreba i Ulice. Tiče se sanacije vodovodne mreže. Obavijestio sam gradonačelnika o projektima koji su iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost planirani u narednom razdoblju za grad Zagreb. Će biti financirano 33 projekta koja su dostavljena prema Ministarstvu gospodarstva vodama za sufinanciranje iz ove odluknice. Nažalost, Celska, odnosno projekt Celska, nije u tim projektima. Gradonačelnik se sa svoje strane obvezao u kratkom vremenskom roku, odnosno ekspeditivno pristupiti izradi dokumentacije za sanaciju vodovodne mreže u najvećem dijelu grada Zagreba, a mi ćemo od strane Ministarstva gospodarstva i razvoja, odnosno Hrvatskih voda, i dalje insistirati na sufinanciranju sanacije vodovodne mreže. To je program koji je započet 2018. godine sa oko 100 milijuna kuna na godišnjoj razini. Razvoj vodovodne mreže, mreže oborinske odvodnje, mreže uopće javne odvodnje, i onda se dešava ovakva situacija kako se dešava. S druge strane, ovo sad više nije samo pitanje i na neki način i sigurnosti, ovo nije sad više pitanje samo zaštite okoliša, što nam cure 50% vode iz cijevi, ne samo po Zagrebu, nego i tako i drugim dijelovima Hrvatske. Ovo sada postaje financijsko pitanje s obzirom na novu europsku direktivu koja će naplaćivati, kažnjavati, penalizirati vodovodnim mrežama takve izbitke vode iz vodovodne mreže. Znači, ovo sad postaje doista utrka s vremenom da što brže krenemo u investicije i da moderniziramo vodovodnu mrežu prije svega.